U gradskoj vijećnici je održana druga radionica u sklopu projekta Mladi u zajednici bez barijera, na kojoj su sudionici projekta predstavili sadržaj drugog edukativnog modula u Ajdovčini. Iskazivanje potreba mladih i problema s kojima se mladi susreću u svojoj lokalnoj zajednici bio je osnovni cilj ove radionice. Išli predstaviti da je problem Osnovnice Kremice, to što se ovom govorilo, taj nekako zajednički prostor. Prostor bi, koji bi mi smo idejno zacrtali, bi trebao biti polovično financiran od Europske unije. Sad, ukoliko bi mi našli stvarno adekvatan prostor i imali potporu Europske unije, ja vjerujem da bi s relevantnim, odnosno nekakav znakovitim brojem mladih koji bi potpirali takav program ili tu neku ciljnu grupu koja bi htjela ostvariti takav projekat. U Ajdovščini se naime održao edukativni modul na temu izrade kampanje i zagovaranja interesa mladih. To je ujedno bila i smjernica rada za tematiku radionice Mladi u zajednici bez barijera. Da ukratko ponovimo, druga radionica za mlade gradila je svoju problematiku na konstatacijama koje su utvrđene na prvoj radionici, nedostatak adekvatnog prostora za mlade i neumreženost mladih na području grada Crikvenice. Inicijativa za osnivanjem nove udruge koja bi povezala mlade sa zajedničkim ciljem, dobivanjem novog prostora za mlade, bila je osnovna smjernica rasprave mladih na drugoj radionici. Sudionici projekta također su izložili projekt koji bi obuhvaćao izgradnju multifunkcionalne zgrade za mlade. Namjera je ovih mladih ljudi obavijestiti gradonačelnika o svojoj namjeri. Crkvenički mladi su sudjelovali ovoga vikenda u Ajdovščini na drugom modulu u sklopu EU projekta Mladi u zajednici bez barijera i tamo su učili kako napraviti kampanju i kako zagovarati interese mladih zajedno sa svojim vršnjacima iz Ajdovščine, Opatije i Kidričeva. Voditelji, treneri koji su bili stručni u svojim područjima su mlade učili metode izrade kampanje, mladi su kreativno radili i predstavili probleme koje su utvrdili na prvoj radionici u sklopu ovoga projekta i iz toga se izrodio jedan lijepi projekt, lijepa kampanja koju planiraju provesti svaki u svojim gradovima. Realizaciji projekta doprinijet će anketiranje mladih na području grada Crikvenice o njihovim potrebama i interesima te informiranje o mogućnostima prijave projekta za dobivanje bespovratnih sredstava iz EU fondova, što su ujedno i prvi koraci koje ove mladi namjeravaju poduzeti. Cilj je ovog projekta poboljšati društveni položaj mladih te potaknuti iste na sudjelovanje u javnom životu zajednice te donošenje političkih odluka.